Ministarstvo državne imovine raspisalo je javni poziv za gradnju turističke zone Hidrobaza u Štinjanu. Na površini većoj od 281.000 četvornih metara odabrani će investitor izgraditi građevine ugostiteljsko-turističke namjene s kapacitetom od oko 1200 kreveta te s minimalno 4 zvjezdice. Cijeli je proces krenuo zahvaljujući sporazumu potpisanom u studenom prošle godine između suvlasnika zemljišta, grada Pule i Republike Hrvatske. Turistička zona Hidrobaza planirana je urbanističkim planom uređenja Štinjana kao zona ugostiteljsko-turističke namjene s kapacitetom oko 1200 kreveta, kvalitete minimalno 4 zvjezdice. Odabrani investitor morat će izgraditi i prateće i ostale sportsko-rekreacijske sadržaje u skladu s odredbama urbanističkog plana uređenja Štinjana. Pravo građenja s najboljim ponuditeljem potpisat će se na rok od 50 godina. Investitor će se odabrati na osnovi najvišeg ponuđenog iznosa, a u slučaju da dođe do dviju ili više identičnih ponuda, izabrat će se ona koja predviđa veći broj smještajnih kapaciteta u hotelima. Početni iznos godišnje naknade za osnivanje prava građenja je 2,3 milijuna kuna, a ugovoreni iznos naknade za osnivanje prava građenja revalorizirat će se 3 godine od početka plaćanja. Grad Pula će kao partner u projektu osigurati preduvjete za izgradnju, dogradnju ili rekonstrukciju komunalne infrastrukture te za izgradnju elektroničke komunikacijske infrastrukture, javne vodoopskrbe i odvodnje. Rok za podnošenje ponuda zainteresiranih investitora jest do 30. kolovoza 2019. godine.